Zabrinuti ste za svoju mirovinu. Imate problema sa dugovima. Novac vam stoji na banci i jede ga inflacija. Čuli ste za investiranje, ali ne znate odakle početi. Kada je pravi trenutak za kupnju nekretnine? Postoje li sigurne investicije? Ako vas muče ova pitanja, onda trebate povećati razinu financijske pismenosti i dovesti osobne financije u red. Biti financijski slobodan znači biti slobodan od dugova, raditi ono što voliš i što te ispunjava, mirno spavati, provoditi više vremena sa svojom obitelji i jednom riječju biti financijski fit. Razumijevanje osobnih financija te kako pravilno rasporediti svoja sredstva u imovinske klase i poznavanje svih mogućnosti ključ za financijsku neovisnost i slobodu. Čekamo vas 5.11. na konferenciji. Dođite!